Dobar dan svima, dobrodošli u Kuću doživljaja Wiener osiguranje. Kroz jedinstven koncert odlučili smo probuditi sva osjetila koje čine dom, jer dom je puno više od mjesta, to je doživljaj koji želimo zaštititi i njegovati. Kada mogu reći da sam zaista ponosna na sve ljude koji su sudjelovali u kreiranju. Danas ćete ih upoznati, to su kreativci, umjetnici, content kreatori koji će vas zajedno s Mirjanom uvesti u svijet svih 5 osjetila.